A sada na kraju pozivam našeg maestra koji je ostavio jako veliki trag u Bijaškoj Rili, gospodina Vladana Vuletina, nadam se da je tu negdje među nama, da dođe ovdje, da mu uručimo jedan mali poklon i da mu se zahvalimo za sve što je učinio kroz ove godine. Ovo su cure odabrale, kažu da će mu se dobro uklapati u neke njegove prostore doma. Vladane, iskreno hvala. Hvala mojoj Bijaškoj Vili. Nisam ja otišao, ja sam stalno s vama, zna i Antonija. I sve što vam treba, tu sam pri ruci. Kako god zaželite u Šibeniku koncertu u katedrali, ja ću otići u biskupa Ivaca i to srediti u 5 minuta. Dakle, spremio sam 3 govora. Jedan je kratak, hvala vam. Jedan je malo duži, hvala vam od srca. A treći je najduži, hvala vam, živjeli mi. A sad, Hrvatsko glazbeno društvo Zrinski. Pazite, mislio sam šutiti, ali ne mogu. Moj otac je 60 godina bio u ovoj glazbi, od čega 30 godina kapelnik. Pogledajte Ivicu Vuletina Jakina. Za sve koji ne znaju, u prvoj kaštelanskoj glazbi, a ovaj pravni sljedbenik, njegov pradida je svirao, zvani Atila. Zatim njegov dida, 50 godina je bio kapelnik. Pa onda njegov otac kapelnik, pa onda njegov stric Ante Grinteša, Ante Vuletin kapelnik. Pa onda njegove 2 čeri, od koje jedna danas u Rimu, završila je Santa Cecilia i bavi se glazbom. Dakle, samo njegova obitelj ima 500 godina u ovoj glazbi. I u najmanju ruku, u trenutku kad ova glazba slavi 160. obljetnicu, barem se trebala staviti neka spomen ploča ili nazvat neka ulica njihovim imenom, a ne Uska ulica, Senjska ulica, Splitska ulica itd. Pazite, ja sam u Šibeniku, vodim jedan od najboljih zborova u državi i bolje mi je nego ikad. Međutim, mislio sam šutit, ali ne mogu, reka mi je Bere, aj Vladane, riješ to. Pazite, ovo prepucavanje između je obljetnica, nije obljetnica, je obljetnica, nije obljetnica. Rekli su mi u Šibeniku, šibenski glazbari, jesu li oni normalni? Pa cijela Dalmacija zna, cijela Hrvatska zna da ovo je jedna od najstarijih, najboljih glazbi uvijek bila. E sad pazite, ono što nije zapisano, to nije ni bilo. Stvar sa Bijaškom Vilom je riješena. Napisao sam i monografiju od 500 stranica i ona je danas obvezna literatura na Akademiji u Zagrebu. Na odjelu za muzikologiju. To smo mislili napraviti i sa našom slavnom donjom kaštelanskom glazbom, međutim, prilike su bile takve kakve jesu. E sad, drage moji glazbari Zrinskoga, proučavajući vašu povijest, i uspoređujući se s onim što se događalo ne samo u Dalmaciji, nego na razini Lijepe naše, imate jednu od najslavnijih i najčestitijih prošlosti. Imate toliki broj istaknutih glazbenika koji su profesori ne samo u Zagrebu, nego u Ljubljani i u Beogradu, koji su u Filharmoniji Ljubljanskoj, koji su u Zagrebačkoj, koji su u Sarajevu, koji su u Beogradu. Ali ono što je posebno i što resi ovo društvo jest samaritanski rad. Tijekom svih 160 godina održali su 1 milijun besplatnih i dobrotvornih koncerata. Ali ima jedna zgoda koja me jako dirnila i potvrdio mi je danas moj otac. Godine 1967. izgorio je cijeli arhiv društva Biran. Izgorile su im društvene prostorije, izgorili su im instrumenti. Na mjestu kapelnika tad se zatekao Ante Vuletin Grinteša, naš iz Donji kojega sam spominjao. U tom trenutku donjokaštelanska glazba pomogla je partiturama, pomogla je instrumentima i kako god je mogla. I kako se dobro dobrim vrati, vratilo se i vama. Vratili su vam Lušićani na najbolji mogući način. Dali su vam kapelnika Lozića. Najbolje što su imali. Dirigenta Monarićkog orkestra u Splitu. Čovjeka koji je iznimnih ljudskih kvaliteta, koji je iznimno pošten i vrstan pedagog.
On je mogao večeras ove dovesti pola mornaričkog orkestra i vi bi zvučali kao filharmonija. E sad, nismo uspjeli realizirati monografiju. I bolje. I nije svako zlo za zlo. Monografije obično pišu svi i pišu se uz neke ugljetnice. Ako nema materijala i ako taj koji piše ne raspolaže sa znanstvenom akribijom, nakrca je gomilom slika i napravi slikovnicu i to je to. Međutim, u znanstvenim krugovima to nije vrijedno spomenu. 150 stranica do Prvog svjetskog rata Vesava napisao. Do Prvog svjetskog rata. 150 stranica sa 400 fusnota. Nastavio sam pisat dalje. Do godine kad doktorira, otvorit će mi se prostor. Kao što Bijaško vili nisam uzeo jedne jedine lipe za knjigu od 500 stranica, neću ni vama. I tu monografiju, odnosno knjigu, ne monografiju, nego knjigu koja će imati 700 stranica, promovirat ćemo za 2 godine. Promovirat će je akademici, istaknuti muzikolozi, doktori glazbe, a da ne bi stvar ostala opet na strogo lokalpatriotskom i regionalnom terenu, prva promocija će biti u Donjim Kaštelima, druga u sred Splita, a treća u Zagrebu. Eto, to je ono što sam morao reći, jer me duša boli, jer mi otac rekao, Vladane, ne mogu ja to izdržati. Živjeli vi meni i jedni i drugi, a ovo što vidite ovdje, Split danas nema. Split nema glazbu već 10 godina, a niti zbor koji ima 110 godina. Samo je to nama normalna stvar. Od srca hvala profesoru Vladanu Uretinju na toplim riječima i srca, on to izvadio. Želimo mu puno, puno uspjeha sa kolom i u nastavku njegove zaista plodne, uspješne, životne, radne biografije. Vladane, hvala ti od srca još jedan put.